Uređenjem obale od zgrade pošte do mosta nedavno je dovršena treća i posljednja faza rekonstrukcije rive u Rogoznici. Uređenje glavnog trga, obnova kompletne infrastrukture, proširenje ceste, komunalnih i nautičkih vezova te zelenih i pješačkih površina samo su neki od opsežnih radova koji su realizirani od početka projekta prije 9 godina. Nova riva u punom je sjaju, a iz općine već najavljuju novi plan, uređenje i rekonstrukciju mosta. Dragi gledatelji, dobro nam došli u novu epizodu Đira Rogoznica. Ja sam Jasna Damjanović i pozdravljam vas sa rive u Rogoznici. S nama je načelnica općine Anita Živković. Projekt riva započeo je prije 9 godina. Načelnice, što se sve napravilo? Pa evo, znači, sama riva započela je, kao što ste rekli, prije 9 godina. Krenuli smo od ovog našeg centralnog dijela trga i bila je podijeljena u tri faze. Evo, cijeli projekat kao takav, znači radilo se paralelno lučko područje gdje smo mi omogućili našem domaćem lokalnom stanovništvu, 90 vezova je upravo za naše ljude koji ovdje žive, da se oni mogu vezati, da konačno taj vez ima svoju funkciju zaista domicilnog stanovništva. Dio rive je znači stavljen i u nautički turizam koji je Rogoznici vrlo neophodan i važan i zaista ovaj naš tu centralni dio iza nas, predivno je to vidjeti kako bude 50 nautičkih brodova vezano, koji u Rogoznicu se sakriju od svih nepovoljnih vremenskih uvjeta na moru, a onda upravo samim tim vezivanjem dođu i posjete našu općinu i imaju zaista tu šta i vidjeti. Kolika je vrijednost investicije? Cijela ukupna investicija rive je 7,5 milijuna eura. Ova zadnja sad faza bila 1.200.000 eura, gdje smo uzeli polovicu sredstava, sufinanciralo je Ministarstvo mora, prometa i eto tako je, znači lučko područje i lučka uprava Šibensko-kninske županije. Znači sanirali smo morski dio sa tim sredstvima, a sa našim sredstvima ovaj parterni dio. Tijekom realizacije projekta pazilo se na očuvanje ribarske tradicije Rogoznice. Rogoznica je ribarsko mjesto i oduvijek je bila ribarsko mjesto i znači prvo je nekada su sve koče ovdje stajale, evo ovdje iza nas. I zaista je to, znači, sama priča Rogoznice, tvornica ribe koja je, evo, isto tako dolje je radila do 70 i neke godine. Znači, sve u Rogoznici je bilo u funkciji ribarenja, ribarstva i ribe. Tako da je zaista to bitno. Mi smo sad trenutno iskrcajno mjesto se nalazi na mostu. Koče i dalje, znači, tamo iskrcavaju i ona i dalje ima tu svoju ribarsku priču. I kakvi su komentari na novu rivu? Stvarno su komentari i općenito ljudi koji su i u prolazu i neki koji nisu bili godinama, kad se nađu te neke stare slike kako je to prije izgledalo, i ja ću se isto složiti, ja sam to isto već jako dugo imala i ta stara riva dušu. Sad smo tu dušu samo malo oplemenili i modernizirali, ali ja mislim da je zaista nije izgubila svoju onu nekadašnju priču koju je imala i da je ostala, evo, samo smo je malo estetski doradili. Posljednja faza obnove rive dovršena je, a vi već najavljujete nove zahvate. Idemo u izgradnju mosta, širenje, znači s ove iste strane što se tiče šetnice i dijela. Ostaćemo isti, pratit ćemo isti idejni projekat, a proširit ćemo ga i na dva dijela ćemo most otvoriti da bude veća cirkulacija mora prema ovom našem dijelu tamo Stupina. I jedna je ideja, evo čekamo u stvari da idejni projekat ide na uvjete, trenutno se radi batimetrija, radi dubina, biće to lipo, izaći će to lipo, osigurat ćemo i nova parkirna mjesta, da se i s time samim optereti ovaj najuži centar rive, da auti ostanu prije mosta. Nakon svih složenih i kompleksnih radova, ostvaren je cilj ovog dugo očekivanog projekta, izgradnja obale i proširenje postojeće obalne prometnice, na korist svima. Riva u Rogoznici doista je zasjala u punom svjetlu.